Dušica bacila oko na lakića. Hit scena na farmi, učesnica odmah smislila kako da mu suptilno priđe. Dušicu Topić već neko vrijeme ukućani povezuju sa nikolom lakićem. Na jutrošnjem sastanku u rialitiu farma 8 kada su učesnici raspodelili zadatke, devojke su krenule u kuhinju i bacile se na pripremu hrani. Aleksandra jakšić je sekla meso, pa je jedan komad odvojila za Nikolu lakića. Dušica Topić odmah se ponudila da mu odnesi. Daj lakiću, rekla je Aleksandra. On je meni dao keksić, vidodala je dušica. Ajde ja ću, on je meni dao keksić, daj mi samo jedno, vetražila je dušica. Evo odnesi mu ti za tebe i njega, rekla je Aleksandra. Ma nemoj radi, fore sam htjela odmah bi krenuli da me zezaju ne mogu ako je zauzet dodala je dušica pa mu je meso ipak odnela lili dušicu topić već neko vrijeme ukućani povezuju sa nikolom lakićem često joj postavljaju pitanja da li joj se on dopada ali dušica redovno odbija da daje potvrdan odgovor jer je lakić zauzet